Andrija, Hrvatska vojska slavi 18. rođendan i pobjedu u Domovinskom ratu. Kako izgleda današnja proslava? Uistinu treba odati priznanje i organizatorima iz Ministarstva obrane jer su nam priuštili rijetko viđeni spektakl, sve je besprijekorno štimalo, no posebno veseli činjenica da ovdje na gradskom stadionu u Karlovcu, ali i oko njega na ovom parkingu, sigurno 5 ili 6 tisuća ljudi koji su netremice promatrali sve ono što se događa ponajprije u zraku. Naravno, najatraktivniji su nadzvučni lovci migovi koji su preletili u borbenoj formaciji, ali isto tako atraktivna je bila i akrobatska skupina Krila Oluje, dakle 6 zrakoplova u jednoj grupi, jednoj formaciji koji lete u punoj brzini, udaljeni jedan od drugoga tek metar ili dva. Sad u ovim trenucima taj miting upravo završava. Najemotivniji trenutak, trebam to kazati, bio je kada su na stadion ušle ratne zastave ratnih postrojbi, elitnih gardijskih postrojbi, ali i svih ostalih postrojbi cijele Hrvatske koje su oslobodile Hrvatsku u Domovinskom ratu. 18 godina nakon onog legendarnog postrojavanja u Kranjčevićevoj ulici u Zagrebu, Hrvatska danas ima modernu vojsku, 17.000 vojnika čiji pripadnici sudjeluju u 12 raznih mirovnih misija. U svu silu uzvanika ovdje je bio naravno i državni vrh i svi su oni redom iskazali svoj ponos činjenicom da je Hrvatska ušla u NATO savez, ali isto tako i načinom na koji radi, djeluje i funkcionira Hrvatska vojska danas, pa poslušajmo što su kazali. Nadam se da ekonomska kriza neće ostaviti dugoročne posljedice na obrambeni sustav Republike Hrvatske. Da će se brojni projekti o kojima smo imali prilike čuti i od kojih ćemo neke za nekoliko minuta imati prilike vidjeti i završiti. Hrvatski vojnici, ulazak u NATO savez je nakon pobjede u Domovinskom ratu doista kruna svih postignuća koji smo ostvarili posljednjih godina. Kao suvremena, dobro uvježbana i opremljena vojna sila, oružane snage razvijat će se i dalje u suradnji s našim saveznicima u okviru NATO-a. No punopravno članstvo u NATO savezu ima daleko šire implikacije za Hrvatsku državu i za hrvatsko društvo u cjelini. NATO nije samo vojna i obrambena organizacija. NATO je prvenstveno savez najrazvijenijih zapadnih demokracija koje spajaju zajedničke vrijednosti. Kao što smo ušli u NATO savez, ući ćemo i u Europsku uniju. Naš vojnik, dočasnik i časnik, on je naša najveća vrijednost. O sposobnostima i visokoj profesionalnosti pripadnika Oružanih snaga Republike Hrvatske najbolje govore pohvale koje dolaze za naš rad u mirovnim misijama diljem svijeta. Andrija, Hrvatska vojska izložila je sve najbolje iz svog naoružanja. Uistinu tu nema čega nema, ali moramo krenuti redom. Dakle, ovo je ovdje s naše lijeve strane su oklopne postrojbe Hrvatske vojske. Svi ovi tenkovi, sve ove pokretne samohodke haubice su sudjelovale u Domovinskom ratu. Tu je sva sila naoružanja, najnovi helikopteri koji su došli iz Rusije. Iza helikoptera tamo su i famozni kamioni oko kojih se bila podigla velika afera. Ovo ovdje je oklopno borbeno vozilo Finske Patrije za koje mnogi smatraju da je među najboljima u svijetu, da je dakle iznimno kvalitetno. Tu je osim njih i višecjevni rakat, bacač raketa, haubice, minobacači svih mogućih kalibara, no ono na što su posebno ponosni organizatori jest da po prvi put imamo hrvatsku lako jurišnu pušku, ali odoru hrvatskog vojnika koja je proizvedena u domaćoj tvornici u Hrvatskoj i za kojeg neskromno kažu da je među 3 najbolje na svijetu. Naša kolegica Ivana Pezo pratila je vrijedno od ranog jutra sve što se događa u Karlovcu. Evo priloga. Ponosnim korakom do punoljetnosti. Teško da 18. rođendan nešto može učiniti svečanijim od mimohoda. Više od 2500 vojnika kao jedan. Veličanstven prizor. Pozdrav domovini! Po prvi put rame uz rame s hrvatskim vojnicima i časnicima i 7 kolega iz NATO-a. Po prvi put ratne zastave u rukama mladića i djevojaka, ročnika druge generacije. Stvoreni su temelji, mi možemo, hoćemo i moramo bolje. Obukli su prvu hrvatsku uniformu. Od popularne stare garde ostala je povijesna vrijednost. Na smotri hrvatski mirovnjaci. Obišli su čak 4 kontinenta. Vidjela sam puno toga kao pripadnik UN-ove misije i vratila sam se ponovo na svoj stari posao i nadam se da ću ovdje, ako Bog da i ako bude sve u redu, dočekati mirovinu. Za sebe će reći da je Afro Zagorec iz Zlatara. 16 godina u Hrvatskoj vojsci, pripadnik Bjelovarske gardijske brigade. Tata mi je bio iz Ugande, a mama mi je Zagorka u biti. Pogotovo se čude kad kažem da sam Zagorac i kad tako dobro pričam hrvatski. Čak.
Najzanimljiviji od priče bio je pogled. Nebo iznad Karlovca parali su migovi. Brzo je zaboravljen lanjski fijasko kada se ponos ratnog zrakoplovstva raspao u zraku. Svoj su zadatak svladali i helikopteri. Ovakva akcija spašavanja pilota gotovo bi svakog ostavila bez daha. Simpatije iza akrobacije i krila oluje, ali i finske oklopnjake koji će jednog dana s pravom nositi oznaku proizvedeno u Hrvatskoj. Baš kao i jurišna puška. Zakon. Možda i nisu čuli za famozne Rončevićeve kamione, ali one najmlađe ratne su igrice oduševile. Puno dobrih pušaka, tankića dobrih, oružje, svega. To je opasno. Znam. A to meni izgleda super. Imamo mi tu svega i svačega, treba malo još možda više. Mali imaju velike planove za budućnost. Kadet Hrvatske vojske. I ova je vojska izrasla od slabo naoružanih dragovoljaca Domovinskog rata do profesionalaca pod okriljem NATO-a, a 18 im je godina tek. Dakle, za kraj ovog javljanja iz Karlovca spektakularno je proslavljen 18. rođendan Hrvatske vojske. Upravo je sad završio i ovaj svečani dio programa. Sve završava sa nekoliko tisuća tradicionalnih porcija vojničkog graha. Bio je ovo Andrija Jarak iz Karlovca sa središnje proslave Dana oružanih snaga.